Pratite Novi dan iz N1 studija Zagreb. Službena državna komemoracija žrtvama ustaškog koncentracijskog logora u spomen na 22. travnja 45. i proboj 600 logoraša, od kojih je preživjelo njih stotinjak, održat će se ove nedjelje, a predstavnici srpskih i antifašističkih organizacija svoju će komemoraciju održati danas, pratit ćemo ju i uživo. Židovi su se žrtvama poklonili prošle nedjelje, odvojeno zbog odnosa vlasti prema ustaškom pozdravu. U Novom danu s nama je povjesničar Tvrtko Jakovina. Dobro jutro, dobar dan. Dobro jutro, hvala. Da li je opravdan bojkot državne organizacije komemoracije i ove godine, dakle treći put? Pa gledajte, ja bih rekao da je opravdan zbog toga što se u ove tri godine nije dogodilo ništa po razlozima zbog kojih se prvi puta dogodio bojkot. Mi smo naime u jednom valu koji se i dalje kreće. On možda više nema nogu na papučici gasa, ali je kretanje u istom pravcu. U posljednje tri godine mi smo, osim što imamo tri odvojene komemoracije, i tako da najmanje tri puta plus jednom kad predsjednica ode sama u Jasenovac, govorimo o toj priličnoj sramoti za Hrvatsku. Mi smo i dalje u zemlji u kojoj se 10. travanj, barem u Splitu, javno slavi, u kojoj je maknuto ime Trga maršala Tita u Zagrebu, u kojoj se bunimo zbog toga što u drugim zemljama se zna govoriti o revitalizaciji ustaštva, ali u isto vrijeme na nogometnim utakmicama ne reagiramo kad se te stvari događaju, tako da se u Hrvatskoj zapravo nije dogodilo ništa drukčije nego što to već godinama pratimo. Ništa bolje nego što je to zaoštreno prije tri godine, i nažalost ovo je rezultat jedne civilizacijske sramote koju, kao što velim, sada umjesto jedan put ponavljamo četiri puta najmanje svake godine u ovo vrijeme mjeseca travnja. Da li su ičemu pridonijele ove preporuke Vijeća za suočavanje s prošlošću, osim što su donijele, uvjetno rečeno, nekoliko mjeseci, odnosno godinu dana mira dok se o tome raspravljalo? One su donijele godinu dana mira za predsjednika vlade, koji je tu vruću temu maknuo od sebe i mogao na nekoga drugoga prenijeti razloge odgode svoje, razloge odgađanja političke odluke. U međuvremenu ste donijeli odluku tih 15 ljudi koji su tamo bili, od kojih je, mislim, 9 napisalo izdvojeno mišljenje, ili 8. Od njih su svi osim jednoga bili povjesničari. Tako da je zapravo u Hrvatskoj ostalo stanje jednako. Vi ste i do sada imali nedozvoljeno ustašovanje, koje je zapravo bilo tolerirano, i imali ste dozvoljeno i Ustavu spominjani antifašizam, koji je zapravo bio potisnut i sa figom u džepu otkako postoji ova država. I to su ovo sve, uključujući ovo što se događalo u Srbijom i sa Srbijom i dalje, to su sve posljedice tih nejasnih poruka. Mi se ne možemo odrediti, odnosno nemate snage da se do kraja odredite za ono što zapravo jedan veliki dio ljudi želi. I posljedica toga su ove četiri različita odlaska ili tri odvojene komemoracije u Jasenovac. Što je u pozadini tih nejasnih odrečenja? Što bi se dogodilo državnom vrhu da se jasno odredi? Pa ne bi se dogodilo ništa, ja bih rekao, osim što bi Hrvatska bila čvršće u društvu najrazvijenijih i najbogatijih i najuspješnijih država, barem verbalno i barem po tim stvarima. Međutim, što bi se dogodilo sa jednim dijelom birača koji se ne bi složili sa takvom odlukom? Jedan mali dio birača će možda na nekim budućim izborima ponovo odlutati u neke ekstremno desne stranke koje neće polučiti uspjeh, pa će se vratiti u svoj pokret koji obuhvaća, kao stranka koja obuhvaća sve, jeli, pa će se vratiti tamo gdje jesu. I s druge strane, ono što mi nikad nije bilo jasno, niti u strahu od crkve, niti u strahu od političkog tijela, između ideologije i novca, novac je puno važniji, utjecaj je puno važniji, moć je puno važnija. Tek mali dio njih će radije izabrati ideologiju. I mislim da bi na to političari svake, u neku ruku to znaju političari, a nekad se čini da ne znaju, tako kalkuliraju. Kada se jasno ne odredi prema prošlosti, onda to naravno ograničava i budućnost. Zanimljivo je bilo uspoređivati ove izjave srbijanskog predsjednika Vučića u veljači, koji je rekao
da se nećemo složiti oko ovih ratnih godina pitanja, ali da ćemo se složiti oko budućnosti. Međutim, vidimo da ponovno na tome zapinje. Nejasna određenja su i u Srbiji. Evo vidimo nakon incidenta ratnog zločinca Vojislava Šešelja ima također relativiziranje. Pa gledajte, da, zato što Srbija, jednako kao i Hrvatska, 25 godina radi na istome tonu i kad svirate po istome tonu, onda ne možete promijeniti kompoziciju. Ona stalno zvuči slično. Hrvatska je morala biti dosljednija u onome što čini. Dakle, hrvatska predsjednica se treba ustati sa utakmice gdje se viče za dom spremni, a ne praviti se da toga nema. Kad netko govori o pozdravu za dom spremni, onda treba jasno reći da je to ustaški pozdrav, a ne da mi 3 godine vodimo raspravu jer ne žele čuti ono što je očito. Kad se dogodi ova ploča, ona je trebala biti maknuta kao što je Sanader znao maknuti ploču, onda bi Hrvatska nastupala vrlo jasno u skladu sa svojim zakonom i ustavom i onda ne bismo mogli doći u situaciju da nam Šešelj ovakve stvari govori. Onda se ispada da se mi ljutimo na ono što u isto vrijeme tolerirate u Hrvatskoj na različitim mjestima. I to stvara konfuziju, to nije kognitivna disonanca kao što neki govore, nego je to naprosto konfuzija. To u politici ne bi trebalo biti i nama bi bilo bolje da se odredimo jasno prema zlu i prema dobru. Ova je država koja financira društvo koje potpuno negira zločine u Jasenovcu i to se događa posljednje 3 godine. To se nije promijenilo. O tome govorim kad govorim o tim razvojenim komemoracijama, što je sasvim sigurno sramota za zemlju. Na sve te komemoracije dolazi diplomatski zbor, na sve 3 dolazi diplomatski zbor. Kakva je to poruka? Kakvi su to razgovori kad se maknu kamere ili kad se maknu državni dužnosnici? Da li je to ovoj zemlji potrebno i da li to ikome išta donosi? Osim onima koji su na vlasti, koji sada perpetuiraju tu priču. Mi, dakle, perpetuiramo priču, kao što je Sabor odbio pokroviteljstvo nad ovom obilježavanjem dana pobjede nad fašizmom. U isto vrijeme imate pokroviteljstvo nad Blajburgom i tako da se ta lista čega nemate, a čega imate, nastavlja posljednje 3 godine. U tom smislu smo mi napravili regresiju, bih ja rekao, iako možda sada na gasu više nemamo nogu koja pritišće. U prilog toj konfuziji o kojoj govorite ide i to, evo, na današnjoj komemoraciji SNV-a i predstavnika antifašista sudjelovat će i predstavnici manjina koji su partneri u vladi. Židovi koji su se žrtvama poklonili prošlu nedjelju imali su do sada možda najžešće izjave za javnost. Izraelska veleposlanica nada se da je sadašnje stanje oko pozdrava za dom spremni tek privremeno. Da li je moguće da je tek privremeno? Doduše nije. Sada smo samo na preporukama koje se nisu provele. To stanje je privremeno 25 godina. Dakle, to nije privremeno stanje, jer to stanje sa pozdravom koji je u upotrebi negdje, kojeg su, ja vas mogu podsjetiti, taj pozdrav su za uvođenje u oružane snage zagovarali dekani zagrebačkih fakulteta, dijelovi Akademije znanosti i umjetnosti, različiti ljudi iz javnog života. To je stanje koje mi imamo i to su govorili bez obzira što je jasno da je jedino riječ o ustaškom pozdravu. 25 godina mi to stanje toleriramo. To stanje je sada dobilo određenu sankciju, iako zapravo te preporuke su samo potvrdile postojeću stanje u društvu, misleći da će se to valjda smiriti. To se neće smiriti. To se na taj način ne smiruje, jer ne možete birati koliko zla ćete uzeti u nekakvoj politici, nego bi politika trebala biti dosljedna. Tako da, a zašto su možda prošle nedjelje izjave bile tvrđe nego što su bile prethodne 2? Zbog toga što židovska zajednica ne participira u vlasti na način na koji participiraju ostale manjine, kojima to sigurno, ili najveća velika zajednica Srba u Hrvatskoj, kojima to sasvim sigurno smeta, ali kalkuliraju ili važu da su neke druge stvari možda važnije i bitnije za život te zajednice u zemlji i zbog toga imate ovakve na kognitivnoj disonanci stvari, jel da imate čovjeka koji je u vladi, ali komemorira odvojeno od vlade, što samo po sebi nije baš do kraja
čisto. I tako već unazad puno godina uoči dana kada se poklanja žrtvama, govorimo o odvojenim kolonama, već ste uputali kritiku predsjednici na ovaj potez. Tu su isto podijeljena mišljenja. Ona smatra dakle, da to čini u tišini i dostojanstveno i šalje ured predsjednika izaslanika. Kakva bi snažnija poruka bila da se predsjednica pojavi na evo, državnoj komemoraciji? Evo, ja bih predsjednica imala na svom početku mandata savjetnika Vladimira Šeksa u uredu. Kad je Vladimir Šeks bio predsjednik Sabora, on je odlazio u Jasenovac ili su odlazili na izmjence, su odlazila sva tri predsjednika u nekim kasnijim trenucima. To bi bila prava poruka, pogotovo u društvu koje je opterećeno. Možda jednog dana ćemo biti manje opterećeni, imat ćemo više školske djece, a ne nekoliko stotina koje će tamo otići, pa nam neće biti potrebni ovakva četiri puta u jednom mjesecu rasprave o toj temi. Međutim, mi nismo u toj situaciji. Dapače, mi smo učinili sve da bismo se odmaknuli od kruga zemalja pobjednica u Drugom svjetskom ratu i ovo su posljedice. One se meni čine toliko jasne i toliko loše da nitko razuman to ne bi mogao činiti, osim ako zapravo nemate nostalgiju na ono što se dogodilo u Drugom svjetskom ratu. Ali nema puno pomaka ni kada je riječ o znanosti, mislim na ovim činjeničnim pitanjima, evo koliko je bilo doista žrtava u Jasenovcu. Žrtava u Jasenovcu je bilo onoliko koliko, nikada veliki, stvarni broj do kraja nećemo znati. Međutim, u posljednjih 20 godina, oni koji na tome rade, a rade u Jasenovcu, imamo ustanovu koja se time bavi, taj broj danas možemo relativno pouzdano tvrditi, će se kretati oko 100.000 žrtava. I to je broj kojeg su priznali i u srpskim krugovima kolege koji su na tome radili i uspjelo se s tim brojem dokazati i institucijama u svijetu koje su znale prepisivati stare brojeve iz vremena hladnoga rata. Ovo što smo mi sada dobili sa pojedinim udrugama, svećenicima, biskupima, naročito taj iz Siska i tako dalje, koji sada govore o 130 žrtava, o nekakvim slovenskim osobama koje se pojavljuju u različitim televizijskim emisijama i slično, to je drugi problem. Dakle, to je činjenica da želite maknuti bilo kakvu odgovornost od NDH. Naravno, vi ne možete objasniti, primjerice, nedavno sam o tome govorio, ne možete objasniti Rome onda. Dakle, o Romima se uopće ne govori, jer Romi se ne bi uklopili u njihov obrazac raspravljanja o Drugom svjetskom ratu, jer Romi, za razliku od velikog broja Srba ili Židova, nisu odlazili u partizanske jedinice pa su svejedno nestali. Tko je njih ubio? Da nije možda poslije rata da nisu ubijeni. Prema tome, vi imate jasne laži u javnom prostoru, financirane javnim novcem, kojim se krši znanost, slabašna znanost kao što je historiografija, ali mi u isto vrijeme živimo u društvu u kojem se govori o... Strašan nesrazmjer i dalje između podataka u Hrvatskoj i u Srbiji. Ali ne u mainstream srpskim institucijama. Dakle, gledajte, srpska historiografija ima ogromne probleme i pod utjecajem je politike vjerojatno i većim nego što je to u Hrvatskoj. Ali mi ne govorimo više ni o kakvih 600.000, ako izuzmete Dodiga u Bosni i Hercegovini. Ne govorimo ni o kakvih milijun ljudi, mi govorimo od 89 ili 88, koliko je bilo prije nekog vremena. To su otprilike, one su strašne brojke, ali te brojke su sada ohlađene, mi možemo jedan na jedan pokazati i to kolege u Jasenovcu su radili. Ovo što se sada kod nas događa je zapravo potpuno druga priča, negacija svega toga. To uništava struku, ali u ovoj zemlji struku i uništavaju oni druge struke koje govore da je zemlja ravna ploča, imate povjesničare koji pišu predgovore takvim knjigama, plaćeni su od države, rade za nadbiskupski arhiv. To su situacije u kojima nemate vakcinaciju djece više. To su problemi. To bi vlada trebala zaustaviti, vratiti se jasnom, logičnom, racionalnom pristupu prošlosti. Imamo 10 studija povijesti u ovoj zemlji. 10 studija. Ja mislim da bi sa 10 studija, sa 10 eksperata ili 10 puta više ili 8 puta više nego što smo ih imali prije 20 godina, stanje trebalo biti bolje, a ne gore. A pogledajte kako je kod nas. Radite li vi u radu sa studentima na tome da se neke istine budu jasne onima koji će dalje krojiti
znanost? Ja bih rekao da ja još uvijek radim na najboljem mjestu i centralnom mjestu, najvećem mjestu sigurno historiografije u ovoj zemlji. Međutim, problem u ovoj zemlji je što vi sutra dan posao nećete dobiti zato što ste završili studij koji je bolji, nego zato što ćete imati vezu ili što ćete zbog nekih drugih razloga biti primljeni na posao. Prema to je tome, otprilike percepcija u Hrvatskoj, budući da svi pravobranitelji upravo i govore o nepovjerenju institucije i pitanju korupcije. Ministrica vanjskih i europskih poslova Marija Pejčinović-Burić za N1 je komentirala da postoje informacije da se sutra sprema u Jasenovac srbijanski ministar obrane Aleksandar Vulin, koji znamo da je poznat po svojoj ekstremnoj retorici. To bi bilo loše u kontekstu ovih zategnutih odnosa gdje smo napravili jedan pola koraka naprijed pa dva unatrag. Da, gledajte ovako. Prvo, Vulin nije nikad bio dobra vijest u ovoj zemlji. Sa svojom prvom izjavom, čim smo saznali tko je on još sa drugih funkcija, to je bila loša vijest za dolazak u Hrvatsku i loša vijest za hrvatsko-srpske odnose i loša vijest za Srbe u Hrvatskoj, ako hoćete, i obrnuto. Sada, nakon ovoga što se dogodilo sa Šešeljem, ako bi to netko slao, onda biste slali poruku zapravo da postavite pitanje pa je li to sve koordinirano zapravo. Da li je taj Šešelj bio u koordinaciji sa tim da se par dana kasnije dogodi nešto s Vulinom. Te stvari treba minimizirati. Dakle, takve, ako želite raditi normalne odnose, onda takav tip ekscesnih pojava, ličnosti i slično, trebate micati od situacije gdje mogu napraviti eksces. Trebate slati najmirnije ljude, ljude koji će slati pozitivne poruke. To što su ovakvi izbori, to bi moglo implicirati da imate želju da se stanje nastavi. Jer vi sad, pazite, doći će Vulin i imali smo Šešelja. Šešelj je osuđen za ratne zločine zbog kojih je činio prije 25 i više godina. On nije nova vijest. On konačno nije niti taj kog možete reći sad su se pokvarili odnosi. Ko je kriv? Kriv je Šešelj, kao što je kriv bio prije 25 godina ili mogao biti kriv prije 2 godine. Dakle, nitko nema odgovornost, a odnosi su se ponovo pogoršali. To nije dobra politika. Ta politika neće koristiti ni jednoj ni drugoj zemlji, osim ako želja političara nije da se nastavi odnos kakav smo imali, da se stalno svađamo, jer na tome je najlakše mobilizirati simpatije. Nadajmo se da će komemoracija proći dostojanstveno. Hvala vam na ovom gostovanju. Molim.